Sad ćemo Lucu, sad je ona spremna. S nama je, dragi moji, danas također i predsjednik Županijske skupštine i načelnik općine Primošten, gospodin Stipe Petrina. Gospodine Petrina, dobar dan i dobro mi došli u emisiju. Dobar dan vama, dobar dan gledateljima vaše televizije. Evo, kažite mi, nedavno je bio štrajk djelatnika Cesta Šibenik. Kako komentirate njihov štrajk? Pa nije nedavno, štrajk još uvijek traje. Bili su štrajkaši kod mene kao predsjednika Županijske skupštine i kao načelnika općine. Ponovno još jedna potvrda, kad više nemaju gdje pomoći, onda se obrate meni. I što ste im dali? Provociran kriminalom u Cestama Šibenik. To ja sam govorio već davno. Govori već godinu i pol dana i ako se sjećate vi gledatelji, ja sam iz tih razloga bio pokrenio i zaključak o raspisivanju referenduma za opoziv župana. Međutim, činjenica je da je HDZ bojkotirao tu sjednicu i tako da nismo imali dovoljno ruku koja bi to izglasala. Hoćete li ponovno staviti u dnevni red zaključak o raspisivanju referenduma? Pita gospodina Burića. Željka, kao predsjednika županijske organizacije HDZ-a, poštovanje, jer je to je u stvari pravi problem. Željko Burić je pravi problem ove županije, koliko ko to nekomu izgleda čudno, ali to je tako. I zašto mislite da je gospodin Burić problem županije? Da je HDZ došao, njihovi 14, nas ih 7, 21, imamo zaključak o opozivu župana. Dobro, kažite mi koje ste sugestije dali djelatnicima Cesta Šibenik? Pa u prvom redu da se prikupi što više dokumentacije, autentične, a to je od pravne službe i službe financija, i da se ide korak po korak poštujući zakone i pozitivne propise ove zemlje, kakva jeste da jeste. Jer u Cestama Šibenik itekako ima mesa za štrajk, ima za smjenjivanje uprave, ima za smjenjivanje nadzornog odbora u krajnju liniju i za svega stoji župan Marko Jelić. Možete li kazati nekakve? Nego do dopština i nedopuštenih radnji, osobno mislim da stoji Marko Jelić. A koje su to nedopuštene radnje, možete li kazati nama za TV? Ne može se davati plaća 70-30, ne može direktor biti izabran onako kako jeste i razloga šta je taj... Kako je bio izabran direktor? Pa vrlo dobro, on je procedura je ispoštovana, ali ne može takva osoba koja je radila u desetak i više firmi, ja još i ne znam te pojedinosti, i onda jasno je da se, ja to javno tvrdim, da se ima namjera Ceste Šibenik uništiti da bi taj dio posla koji je jako, jako velik što se tiče ove regionalne razine, da bi preuzela neka firma, konkretno upravitelj iz Knina. A ima puno tih dokaza i dokumenata da to premala je ova emisija da bi se to pojasnilo gledateljima. Ali me jako žalosti što su štrajkaši na čelu sa članom nadzornog odbora Cesta Šibenik, koji je iz redova radnika, bili su ko mene, dogovorili smo se da ćemo zajedno koordinirati i onda ih više nema, više se ne javljaju. Čak se javio i sindikalni povjerenik na nacionalnoj razini za zaposlene u cestama i prometu. Ali eto, očigledno politika druge strane ima puno utjecaja tamo na taj štrajk. Dobro, kakva je sad trenutačna situacija između vas kao predsjednika Županijske skupštine i naravno samog župana gospodina Marka Jelića? Jednaka. Ne. Znači nema nikakvih promjena? Pa nema nikakvih problema. Župan misli da je Bogom dan, da je Mesija. To je očigledno da nije, jer je stanje u Županiji jako kritično. Što je to točno kritično u Županiji? A što to nije? Aj, recite mi što to nije. Bolje da pričam. Idu li projekti prema naprijed ili ipak ostaju na mjestu? Koji projekt? Aj, recite mi koji projekt. Opća bolnica Šibenik. A to su priče za malu dicu. Primjerice, pogledajte, Županija Šibensko-kninska već ima dvije bolnice. Ajde, vidite na što se svela ta u Kninu Hrvatski ponos.
Jasno je da na takav način dvi bolnice na manje na 96.000 stanovnika ne može opstati. A to što Željko Burić i Marko Jelić pričaju bajke za malu djecu, ok. Pa ako ima dovoljno budala u županiji Šibensko-Kninskoj, očigledno će im to proći. Ne znam da vas podsjetim što reći Abraham Lincoln, ako hoćete pobijediti na izborima, morate se svidjeti glupanima jer je njih previše itd. itd. Ali ajmo u ova ljetna vremena nešto lakše tebe. Može. Pošto ste načelnik općine Primošten, koje manifestacije vaša turistička zajednica trenutačno realizira do kraja, naravno, 10. mjeseca? Pa, primjerice, uz običajni ljetni džir, to je svaku večer je neki program na glavnom mjesnom trgu Rudina. Imamo sada jednu izuzetnu pozornicu, a to je Brdo Gaj kod Gospe od Loreta. Tu ove godine ima izuzetnih 6-7 koncerata, izuzetnih 7 koncerata, mislim najboljih na Jadranu. I imamo program redoviti Aurore. I to je sasvim dovoljno. Ali imamo tri jako velike priredbe. To je prvo Cro Race, start kompletne utrke Cro Race-a, 2 dana. To je međunarodna ova utrka i međunarodna ova priredba. Onda imamo Big Game, fishing. To je 4 dana i na kraju. Između toga imamo izbor Miss Adriatic za Miss Hrvatske. Dakle, odlično. Dosta, ali ništa vam to nije dobro, to samo ovako izvan izgleda. Činjenica je da nas mađarski okupatori, Dodoš iz mongolskih stepa i pustinje Gobi jako uništavaju i dok se mi ne riješimo tih ološa i tog okupatorskog statusa Primošten ne može naprijed. Pa vidjeli ste i sami u što se pretvorila naša predsezona. 47% manje. Sve to osveta općini Primošten, jer od mađarskih okupatora, koji u stvari ni nisu vlasnici. I što radite sad po tom pitanju da ne bude takvih okupacija od strane Mađara? Ali mi jako malo ko lokalna samouprava možemo učiniti. Tko može? Vlada Republike Hrvatske? Vlada Republike Hrvatske to može riješiti u pola sata. Mi smo sada bili sa jako ekipom iz CERP-a, Centar za restrukturiranje državne imovine. To je pravni slijednik Fonda za privatizaciju koji je sklopio taj sramni ugovor i koji je sklopio 2 sramna aneksa. Dakle, sastanak je trajao preko 2 sata. Dogovoreno je da zajedno još iniciramo sastanak sa glavnom državnom odvjetnicom, ministarstvom državne imovine i po svemu sudeći nekim predstavnikom, jer Plenković je velika veličina, čak će on sa nama govoriti. Njemu je dovoljno da dio hrvatskog teritorija prepusti mađarskim okupatorima koji to čak nisu ni platili. Stipe, hoće li Hrvati postati stranci u svojoj državi? E, dobro jutro. To ste govorili, ima već 10 godina, ako ne više. To već govorim minimalno 25 godina. Bićemo stranci. Meni 10 kao mediju. Da, bićemo stranci u vlastitoj zemlji, najamni radnici na svojoj djedovini. I to se sad prakticira. Vi imate slučaj da je mađarski okupator u Primoštenu, dakle mađarski okupator u Primoštenu je uzurpirao, ukrao preko 200.000 kvadrata terena županijsko državno odvjetništvo u Šibeniku, konkretno gospođa Igranka Šumera, ne miče niti Veseljkom da se to popravi. A u isto vrijeme, ta ista i to isto državno odvjetništvo maltretira komunalno poduzeće Primošten i za što je utvrdilo pomorsko dobro, dalo državi 30%, sve radilo po zakonu i čak na to, na navodne nezakonitosti, platilo državu kamat. Ali sada se vratimo. U isto vrijeme imate mađarske okupatore koji 60.000 kvadrata pomorskog dobra koriste 22 godine u području kampa, Adriatic kampa, i nikom ništa. A zamislite da slučajno neki načelnik, gradonačelnik ili župan Hrvat napravi takvo sranje.
Što bi se desilo? Bili se svi ultrakriminalci koji to puštaju, a pušta nadležno županijsko državno odvjetništvo, građanski odjel, bili se digli na zadnje noge, a novine bi buktale od naslova, primjerice, evo imamo našega kolegu iz Murtera, koji je za tu par tisuća eura, mislim, nećete i par tisuća, pa to vrijedi potrošiti za osobna zadovoljstva, što nije tako. Dakle, njega su razvukle sve novine, ali vidite, znajući da je ova tema mađarskih okupatora i te kako tabu tema u Republici Hrvatskoj, znate zašto? Jer su svi, ali doslovno svi su umreženi u lancu korupcije, ali svi, nema tu nevinih, od državnog odvjetništva, od vlade, prvo vlade Ivice Račana, pa njegovog potpredsjednika Slavka Linića, pa onda Božidara Kalmete kao ministra mega ministarstva, pa je to vrijeme 2003. 2007. turizam je potpada u to ministarstvo, pa Ive Sanadera, pa Jadranke Kosor i tako dalje. Zorana Milanović, tu nema nevinih. Ko je kolateralna žrtva? Primošten i, recimo, građani Republike Hrvatske. Šta su učinili? Baš ništa. Ali pazite, vi se predstavljate ko vlasnik i opteretili ste nekretnine od početka sa 96 miliona eura. Dajte nam 96 miliona eura, popločat ćemo Primošten županiju sa pločicama zlatnim debelim 5 mm. Šta se dešava? E, vidite, ali ako tako neki nesretnik napravi grešku namjernu ili ko zna iz kojih motiva, sve novine. Iz tih razloga mi smo na taj sastanak sa CERP-om poslali poziv svim medijima u Republici Hrvatskoj. Pa smo rekli da ćemo vam izjavu prije sastanka i da vidimo šta će se dešavati, da će vam poslati. Jer znate koliko je došlo medija? Koliko? Nula, niko. Dakle, totalna medijska blokada. Što to znači onda za medije? Prvo, mediji nisu slobodni. Meni je smiješno što primjerice neki, ajde, bit ću pristojan pa ću samo reći, neki muški ženski šupci iz medija koji su sada, šta ima raditi Andrej Plenković u slobodne dajmo. Slažemo se, svi mi više manje znamo odlično šta se dešavalo prilikom pretvorbe Slobodne Dalmacije. Ali za Boga Isusa, pa šta vi, kvazi nezavisni mediji, portali, pa šta niste došli? Pa imate slučaj, recimo, našega župana. 1300 stranica ultra kompromitirajućeg materijala. Ultra. Niko, ni a. A primjerice, 90% medija znali za to. Niko, ni a. Zašto? Zato zašto je to novi trojanski konjić koji će odigrati negativnu ulogu, odnosno ulogu prevaranta i ponovno će biti satelit HDZ-a. A čekajte, što kažete na ovo novo osnivanje stranke Marka Jelića pod nazivom AP? Hoćete li vi biti u toj stranci, sudionik? Ja biti tamo. Ili ćete ići samostalno možda na izbor? To je u prvom redu najprvo. Di ću ja ići tamo? Pa ja hoću radikalne promjene. Kome trebaju radikalne promjene? Kome imaju? Pa vidite vi Primošte. Kad smo mi došli, 3,5 proračuna minusa, imovina općine Primošten 0 kuna, je li istina, danas 2 proračuna plusa i imovina općine Primošten preko 200 milijuna kuna. Je li treba više govoriti? A šta je u županiji se desilo i dalje? Pa vi danas nemate u županiji nakon 30 godina održati gdje županijsku sjednicu županijske skupštine. Šta se to u Šibeniku izgradilo u 30 godina? Osim što se ukinilo 16.500 radnih mjesta. Ali pogledajte prepoznatljive simbole Šibenika. Recimo, ovaj remontni zavod Velimir Škorpik nije mogao funkcionirati pod nama. Onda su došli Slovenci, sad to odlično funkcionira. Onda imamo ovu, kako se zove, Telem. Isto. Mislite li da će se to dogoditi i sa cestama Šibenik ako dođe strani investitor? Uopće ne mislim, ali evo nudim vama osobno i vašim gledateljima okladu 1:1 da će se to za 2 do 3 godine uništiti, da će ceste Šibenik ići u stečaj, rasformirat će se, a da će njihovu funkciju preuzesti upravitelj iz Knina. Znate zašto to znam? Zašto? Jer to malo poduzeće koje se bavilo naplatom i održavanjem tržnice već je prošle i pretprošle godine, mislim da ću ja sve dokumente, ja ne govorim na pamet, jer već
već na pamet tih 20 godina što ovako lajuckan više, manje, jače, glasnije, već bi odletijavio. Ali to pozeće koje zadužuje se i kupuje primjerice finišere, to je stroj za asfaltiranje i tako. Pa, samo znate šta ja uvijek, kad slijedite simbole, sve će vam biti jasno. Ali malo ljudi prepoznaje simbole, a oni koji prepoznaju, boji se slijediti ih. Jer ih to vodi u dugi mračni crni hodnik na kojem su vrata jako, jako čvrsto zatvorene. I naša budućnost, neko bi rekao, je neizvjesna. Daleko do toga. Ona je jako izvjesna i jako prepoznatljiva već sada. Dobro, gospodine Petrina, došli smo do kraja intervjua. Ja vam zahvaljujem na razgovoru. Hvala vama, pozdrav gledateljima. Nemojte pobjeći iz kadra, ja ću samo pozdraviti gledatelje. Evo, zagrlit ćemo Stipu Petrinu. Mi vas pozdravljamo iz Šibenske Kalelarge. Pozdrav i sretan rođendan još jednom. Pozdravljat ću svaki dan. Naša Lucija slavi rođendan, emisije pomalo svaki dan, evo, od 13.6. pa sve do kraja. Neka.